Ne, aš mislim da je apsolutno zaslužena pobjeda. Ako vidite kako se moj odbor borio, 90 minuti za svaku topku i što je najbitnije, ja mislim da smo danas napravili pobjeda, što smo osvojili svaka topka koja je bila 50-50, znači ni naša ni za Slavija. I u smislu, to sam rekao i predi, ako igramo tako sa srcem i ako se borimo za svaku topku do kraja šampionata, nema da nas boli glava. Koliko važno je već da se pogledate iz tri točke? U smislu na... Psihologički? Da, psihologički je važno mnogo. Znamo da smo po meni zagubili 5 točki u posljednja dva mača protiv Loko Plovdiv i Kršti posljednji mač. I u smislu ta pobjeda nam dosta donosi samočustija i svega nema opuštenje, mora da se gleda na sljedeći mač i tvaj. Имаше малко промени в защитата, така притеснен ли беше от появата? Не, още съм спокоен, защото имам преди себе добри футболисти, кои имат голямо изкуство и кариера и за себе и усещам се супер с них. Благодаря. Така.